Danas ćemo govoriti ne samo o problemima koji muče ugostitelje, nego i u pravcu u kojemu želi ići prije svega zagrebačko ugostiteljstvo. Zato vas pozdravljam prije svega u ime naših domaćina Udruženja ugostitelja Zagreba. Gledajte, nama ugostiteljima ovo je svakodnevnica. Malo imamo svečanosti, malo rada i uvijek na kraju to lijepo ispadne, ali uvijek je onaj topao ljudski dodir, ono čime mi i težimo i s čime radimo. Ono čemu ćemo mi težiti i donesti neke zaključke danas, ići ćemo prema gradu Zagrebu, smanjenje tih poreza, paušalnih poreza na potrošnju, komunalne naknade, sveg ostalog. To ćemo danas ići sa tim nekim zaključcima prema gradu i prema vladi da izjednači tu stopu PDV-a na cijelu ugostiteljsku struku. Zato velim, svi mi obrtnici, bili ugostitelji, ne bili, moramo glave staviti zajedno da bi jednostavno da li lokalna vlast, regionalna ili na nivou države prepoznala ono što mi hoćemo, ono što tražimo i da ono što tražimo zapravo da ima logiku, a ima logiku i veselim se tom nekakvom uspjehu u budućem, u sljedećoj godini, jer rekao bi da je ovo samo prvi korak. Naši zagrebački ugostitelji prednjače u tome i oni su ti koji postavljaju trendove koji se preslikavaju na cijelu našu zemlju. Čestitam ovo vaše tradicionalno okupljanje jer je to jedan od načina gdje ćemo sagledavati sve izazove s kojima se susreće ugostiteljska djelatnost. A ja sam uvjeren da do 2021. taj porez uopće neće postojati, zato što je porez koji je naslijeđen iz onog starog socijalističkog sustava. I nema niti jedan razlog da taj porez opstane. Očekujem Zato je ovaj forum iznimno važan. On je mjesto na kojem će ugostitelji doznati koje su aktualnosti i novi trendovi u sektoru, ukazati na ključne prepreke u poslovanju ove struke, a usput se educirati i razmijeniti iskustva sa svojim kolegama. Mi smo vam tu na raspolaganju, kao i uvijek do sada. Ministarstvo turizma itekako brine za ovaj sektor i svjesni smo da vi radite onaj dio posla koji praktički je najvažniji u turizmu. Vi ste tu svaki dan ispred gosta sa svojim uslugom, sa svojim smješkom, sa svojim odnosom i to je ono što uvijek to naglašavamo da ključ uspjeha u turizmu čovjek i ono što ćemo hrvatski turizam. Taj neko ko to piše ne zna koliko krvavo vama treba da odvojite 10, 20, 50 tisuća kuna sa strane. I ne može se desiti da vam dođe inspektor A i traži 15 stvari, ako je to na checklisti, pa dođe inspektor B i kaže ovaj nije pogledao sve. Dakle, transparentnost je osnov funkcioniranja. Imat ćete na našim web stranicama checkliste, točno ćete vidjeti što je potrebito kad koja vrsta inspektora dođe u nadzor. Nema ni manje ni više od toga. U skladu, jer zapravo mi ne pomažemo vama,
vi pomažete nama i državi. Sve ono što vi ostvarite, mi to uzmemo kroz porez i prirez. Uvijek može bolje.